ne poštuje HOS, ne treba ni dolaziti u Vukovar na obilježavanje. Dobro je rekao to gospodin Penava. Svake godine, ja ću vam reći, svake godine kolona je posvećena, kolona sjećanja je posvećena nekome. Prošle godine, koliko me sjećanje služi, bila je posvećena djeci koja su bila u podrumima za vrijeme opsade Vukovara i gdje je na njihove dječje glave dnevno padalo preko 3000 granata. Pretprošle godine je bila posvećena liječnicima koji su radili u Vukovarskoj bolnici. Prije par godina bila je posvećena ljudima, dobrovoljcima koji su došli iz drugih dijelova Hrvatske u Vukovar nam pomoći. Jedne godine je bila posvećena 204. brigadi. Ove godine je posvećena HOS-u. I u dobru i u zlu, to je moj izbor. To je rekao Jean Michel 19.11. ili 18.11. francuskoj televiziji, znači par sati prije svoje smrti, kao ranjenika gdje su ga ubili na Ovčari i gdje do dana današnjega njegovo tijelo nije pronađeno. Ove godine je kolona posvećena 58 Kosovaca, među njima i Jean Michel Nicolieru, koji su se borili za Vukovar. Tko ima šta protiv toga? Predsjednik vlade Andrej Plenković, predsjednik Sabora Jandroković ili predsjednik države? Pa nek ne dođu u kolonu sjećanja. Kojih zove, kojih moli, ne moraju doći. Ako im to smeta, Ivanu Penavi, domovinskom pokretu, meni osobno to ne smeta. To su moji prijatelji koji su se borili i njegova rečenica i u dobru i u zlu vam sve govori. Neke danas izgovore političari i u dobru i u zlu. Kod njih je samo u dobru, zla nema.